što se tiče Porte Nove, ja neću se vraćati u povijesti i spominjati sve ono što je i sam zakon koji je donijet i u konačnici i prijedlog izašao iz resornog ministarstva kojim sam sad na čelu. Mislim da su samo pozitivni efekti iz toga izašli. Što se tiče Porte Nove, to je jedno trgovačko društvo koje je u privatnom vlasništvu i kao tako i kao nekoliko poštuje tržišne mehanizme, tako ću se po tom pitanju postaviti, a za sve ostalo dopustite barem 2-3 dana da se upoznam s određenim detaljima. Jeste li bili u kontaktu do sada sa gospodinom Vinovcem? Nisam bio u kontaktu sa, ako mislite na prijašnji posao, nisam se susretao s tim, nisam bio u kontaktu, ali kažem, u svom radu 13-14 godina s brojnim ljudima sam se susretao, prema tome mislim da je bilo potpuno izlično da sada govorim da sam se s nekim poznao ili nisam, mislim da je to potpuno nebitno. Ono što je podvukao je što se nekoliko danas navrata, u nekoliko navrata danas na samom odboru, bilo kakve nepravilnosti, bilo kakve nepodopštine ili ako baš hoćete nezakonitosti kod mene ne prolaze, to je granica koju nikada neću preći za mušenje i podbijan. Dakle, oni koji me poznaju, poznaju mi poslovni suradnici kroz posao, poznaju, ja mislim, i moje kolegice i kolege iz kluba, ali i stranka, isto tako moji prijatelji znaju koje su moje, ako baš hoćete tako, da kažem, etičke i moralne kvalitete, za njih apsolutno stojim i nikad ih neću preći. Ostaje li na snazi uredba? Da možda to u medijima nije zaživjelo i nije do kraja možda razjašnjeno, dakle ne da se branim, ali čisto da je potpuno jasno i vis-a-vis mog, kako vi kažete, bivšeg poslodavca. Dakle, prvo 2020. godine kada sam ušao u Hrvatski sabor, naravno da više nisam u radnom pravnom odnosu u tom odvjetničkom društvu, bez obzira na to, želim naglasiti što sam i prije nego sam ovdje prisegao u Hrvatskom saboru, dakle 2020. godine dobio pisano mišljenje Povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa da mogu istodobno biti i u odvjetničkom društvu i ovdje u Hrvatskom saboru, s time da sam mogu odlučiti gdje primam plaću. To je prva stvar. Druga stvar, vi znate da po samom zakonu dužni ste prenijeti upravljačka prava, što sam odmah napravio, jer sam bio član društva. Međutim, ja sam prenio i imovinska prava koje nisam bio dužan prenijeti po zakonu, čisto iz razloga da upravo ovdje pokažem da sam spreman potpuno biti čist i potpuno se maknuti od bilo kakvih mogućnosti da netko dovodi u pitanje svezu mog bivšeg poslodavca mene i radi njega i radi sebe. Ono koliko je neki narativ danas sam mogao čuti od strane oporbenih dijela, oporbenih zastupnika, da sam ja negdje radio, postavlja se pitanje da li bi za te neke zastupnice ili zastupnike bilo bolje da sam došao s ceste, svi smo mi negdje radili, svi smo imali neki poslovni odnos s nekim prije i sada dovodite u pitanje to što sam ja negdje radio do 2020. godine i ove moje sada funkcije i dužnosti koje mi 2020. godine sigurno nije bilo na pameti, potpuno izlično. Ali razumijem interes.